Evo dragi prijatelji, pokazat ću vam jednu ikonu, vrijednu ikonu sa Sandačev, znači ova ikona se nalazi u Vranovićima kod Bege Suljemanovića, jer ova ikona vrijedi 100 maraka. Znači ovakve ikone niste nikad vidjeli sa Sandačev, jedan lovac koji traži ovu ikonu mora izdvojiti 100 maraka jer ovo je vrijednost stare starine. Ovo nije nova starina, ovo je stara starina. To je taj gospodin koji pravi.